gledajte, ja sam počeo razmišljati o kinetičkoj arhitekturi na bazi kinetike u prirodi, na bazi cvijeta koji sa laticama se otvara i zatvara. Prema tome, ako jedan cvijet, kao što je tatinčica ili neki drugi cvijet, hoće da zaštiti svoj središnji dio, on zatvara se sa svojim laticama. Kad dođe sunce, on otvara latice da cijeli cvijet dobije energiju sunca. Prema tome, ako to priroda može raditi, ja nisam razumio zašto to ne bi napravio i čovjek. Thank you.